centru Domaljevca, dakle ovo je područje koje je u cijelosti poplavljeno, područje u kojem smo kao mlada općina krenuli u izgradnju sve one infrastrukture koje je potrebna jedna lokalna zajednica. Evo ovdje se sad nalazimo upravo na mjesnom trgu, središnjoj točci ovoga mjesta. Pred nama je spomenik braniteljima koji su dali živote za slobodu i za obranu ove zajednice i evo na određeni način možda i on simbolizira ovu jednu situaciju u kojoj se mi nalazimo. A to da čovjek može se obraniti od ljudskog neprijatelja, ali ne može. Voda evo već tjedan dana stoji sa izuzetno slabim padom, svakim danom sve veća šteta ovoj lokalnoj zajednici. Ovdje je desno od nas nogometno igralište, mjesto gdje su naši momci igrali svaki dan, a posebno dakle nedjeljom kada su bile odigravane utakmice. Ove godine naša župa se pripremala za proslavu 150 godina utemeljenja župe i evo sad na 150. rođendan imamo situaciju u kojoj je nezapamćena poplava zadesila ovu zajednicu. U crkvi se dakle najviše. Osjećanica. Pred nama je dječji vrtić, nova ustanova u našoj zajednici, puštena prije 2 godine u rad. Dječje obdanište je tako rado prihvaćeno u našoj zajednici, imalo je svoje polaznike, svoje igraonice, svoje tete, a sada, evo, nakon samo 2 godine morat ćemo ga zatvoriti do momenta obnove i ponovnog stavljanja u funkciju. Koliko je bilo djeca? Preko 35. Do obdaništa je novo izgrađeni dom zdravlja, također jedna od ustanova koja je ostvarivala svoju funkciju u našoj zajednici pružajući primarnu zdravstvenu zaštitu. Također pred nama je i novograđeni centar za skrb starih osoba. Nažalost, ko zna u kojem će vremenu taj objekat biti izgrađen i stavljen u funkciju na korist svojim. Nautika, znaš, moto nautika. Piše, Ona je lanča. To je tako kilometrima tamo, kilometrima tamo, od zadnje ili prve kuće tamo do zadnje. Je li to bilo vlastio? Od trotoara, od, ne znam, kanalizacije, javnih ustanova, sve ono što ima oblike, jedno mjesto u kojem možeš lijepo prošetati ulicom, trotoaru, ne znam, da možeš prošetati noću, da možeš jednostavno imati sve ono što je to jedna zajednica, jedna fina, mirna zajednica, idilična, čak tako, idilična zajednica. Crkva je u ratu bila granatirana, je li srušena? Nije bila srušena, promašili su je gađane avionima, ali je možda jedno 20 metara prije crkve projektil dovršio, nije čak ni eksplodirao.
a imala izravno pogodaka. Ostalo na tragova gelera. Začelo ovaj put, to je vodeni svijet. Da. Kontamo mi, znaš, kad ćemo mi na ovaj naš centar da predstavim kod sobu graditi solarne ploče, fotonapost, malu elektranu, na to malo. Masno groblje je najviša kvota u našem mjestu i evo i ona je također poplavljena. Pred nama je mrtvačnica, također jedan od objekata koji je pod vodom, mjesto koje je bilo na kojem se organizirao ispraćaj naših najmilijih, naših pokojnika. Evo i ona je sada u takvom stanju da je pitanje kada će ponovo biti u funkciji, s obzirom dakle na očekivani dugi vodostaj vode u Željko Josić, načelnik općine Domaljevac Šamac, općine koja je ovih proteklih nekoliko dana doživjela katastrofu. Probojom rijeke Bosne u ovo područje općina je u cijelosti poplavljena. Ostao je jedan mali suhi dio koji je jednostavno postao mjesto u kojem se organizira život. Kako se pripremamo za dan poslije, a to je dan kada će se voda povući, potrebne su sredstva za dezinfekciju ovoga područja. Upravo vremenske prilike pogoduju razvoj mnogih zaraznih bolesti koje su posljedice ovih poplava, posljedice drugog stajanja vode u naseljenom mjestu, pogotovo ako se uzme u obzir da su mnoge životinje uginule i da je to za sobom ostavilo rizik od zaraznih bolesti. Također govorimo o velikoj potrebi strojeva za isušivanje. Kao što ste imali priliku vidjeti, nema kuće u kojoj stambeni prostor nije uništen, tako da su strojevi za isušivanje ono što je nužno potrebno za dan poslije.